hrana i mnoge druge potrepštine razveselili su danas obitelj Markulin. Njihova teška životna situacija sad je ipak malo lakša, pogotovo školarcima. Od petero djece troje ih ide u školu, a dobiveno računalo mnogo će im značiti za ispunjavanje školskih obveza. Iako je ova pomoć kratkotrajna, majka Kristina ni ne traži puno. Kaže, najsretnija bi bila kad bi joj muž, ličilac po struci, pronašao neki posao. Meni socijalna pomoć ode na kuću, na podstanarstvo. Živimo od porodine, od dječjeg doplatka. Suprug je dobio otkaz, ne radi nigdje. Tako da nam je stvarno teško, pogotovo sad djeca u školu, sve za školu treba, stalno nešto traže, tako da nam je stvarno teško odvojiti. Ova tužna priča samo je jedna u moru sličnih. Prema podacima udruge Rijeka ljubavi, na osječkom području u sličnoj situaciji živi 30 obitelji s čak 154 djece. Predsjednica udruge Štefica Čučak ističe kako neprestano rade, prikupljaju donacije i tim obiteljima pokušavaju pomoći na svaki mogući način. Imat ćemo i 10.2. pozivam građane da svi dođu na trg, da daju potporu siromaštvu i bit će tu jedan performans, bit će tu velikih događanja. Dakle, moramo pokrenuti malo, moramo nekako utjecati i na vladu. Ovo je tužno što se dešava. Ovo što je sada nastalo, to je sramota. To je nedopustivo da oni sami ničega se ne odreću. Ničega, nego sve ide na grbaču, na teret ovih siromašnih, opljačkanih. Više od tih ljudi više nema šta uzeti. Udruga je svojim humanitarnim djelovanjem razveselila i djecu iz dječjeg vrtića Vrapčić, također u Tenji. Podijelili su im 26 paketića punih slatkiša, a mališani su im zahvalili u svom stilu, pjesmom.